Prijatelji, pozdravljam vas! Mravi predstavljaju velike probleme kako u baštama, tako i u našim domovima. Donosimo vam 10 provjereno učinkovitih načina kako se riješiti mrava, zato obratite pažnju na svaki savjet i tehniku. Mrave u domove privlače ostaci hrane te ulaze kroz sitne pukotine i otvore. Gotovo da ne postoji kućanstvo koje barem jednom nisu posjetili nepozvani gosti u obliku malih i marljivih insekata mravi. Mrav nikad ne dolazi sam, stoga je izreka jedan ko nijedan, odmah pada u vodu, pa ukoliko u borbi s ovim dosadnjakovićima ne krenete odmah, velike su šanse da će vam se u kući ili stanu stvoriti mravinjak. Na tržištu postoje razni insekticidi, zamke za mrave i sprejevi, ali u nastavku doznajte koje su to prirodne metode protiv mrava iz vašeg doma i vrta. Sirće se zasluženo naziva čarobnim sredstvom u svakom kućanstvu. Olakšava zdravstvene tegobe, pridonosi osobnoj higijeni, odlično je sredstvo za čišćenje doma, ali je i provjereno najbolji saveznik u borbi protiv nametnika kao što su muhe, ali i mravi. Riješite vojsku mrava u kući ili stanu tako što ćete pomiješati 1 decilitar jabukovog sirćeta sa 1 litrom vode i poprskati sva mjesta gdje su se mravi pojavili. Sirće vam može pomoći u prevenciji, pa raspršite čisto sirće po ulaznim vratima i prozorima kako bi spriječili dolazak mrava. Još jedan sastojak koji je učinkovit u rješavanju različitih izazova u kućanstvu je soda bikarbona. Pomiješajte sodu bikarbonu sa šećerom u prahu i posipajte na mjestima gdje ste ih uočili. Postoji mogućnost da će se mravi na tim mjestima zadržati još nekoliko dana, ali nakon što odu više se neće vratiti jer ne podnose sodu bikarbonu. Mravi ne vole intenzivan miris cimeta i kada ga osjete skreću s puta. Posipajte cimet u prahu kako bi riješili kolonu mrava na mjestima gdje su se pojavili ili napravite liniju od cimeta kako se uopšte ne bi pojavili u vaš dom. Ukoliko ne želite posipati cimet po podu, možete upotrijebiti esencijalno ulje od cimeta ili pomiješati pola litre vode, 3 kašičice cimeta pa raspršiti dobivenu smjesu po kritičnim područjima. Sok od limuna ili limunska kiselina također su na popisu top učinkovitih prirodnih sastojaka u borbi protiv mrava. Iscijedite limun i limunov sok, polijte po mravinjaku ili na mjestima gdje ste uočili da prolaze. Ukoliko nemate limun, pomiješajte limunsku kiselinu i vodu, miris kiseline će ih zasigurno otjerati iz vašeg doma. Miris kave je još jedan od mirisa koji mravi nikako ne podnose. Uzmite malo mljevene kafe, pospite po mjestima gdje su se mravi pojavili i velika je vjerovatnost da se tu više neće pojaviti. Stvaranje slane površine na ulaznim vratima i prozorima je odlična metoda u sprječavanju mrava da uopšte uđu u vaš dom. Pomiješajte par kašika kuhinske soli sa vrelom vodom, a ohlađenu smjesu prelijte u raspršivač i poprskajte po vratima i prozorima. Kalcijev karbonat u kredi odbija mrave, pa jednostavno povucite liniju koju mravi neće htjeti prijeći. A možete i usitniti kredu te je posipati uz rubove zidova u kuhinji, kupaoni gdje se najviše mravi vole okupljati. Kao prirodni otrov za mrave možete upotrijebiti koru od krastavca.
Dovoljno je samo staviti koru na mjesto gdje su se počeli pojavljivati i vrlo brzo će nestati, jer zbog toksičnosti kore za gljivice kojima se mravi hrane, oni će dati sve od sebe da ju izbjegnu. Osim cimeta, u rješavanju problema s mravima mogu pomoći i drugi začini koje imate u svom domu. Crni biber, klinčići, menta, bijeli luk, kajenska paprika, mravima možete napraviti i zamku pomoću dvostruko ljepljive trake. Traku zalijepite oko mjesta u kuhinji i vrtu gdje skladištite hranu ili na mjestima gdje vam nanose štetu na povrtlarskim i voćnim kulturama. Sigurno je da će se mravi za nju zalijepiti ukoliko krenu u svoj mravlji pohod. Ovo su samo neki od najučinkovitijih načina da se riješite mrava u stanu ili kući na potpuno prirodan i organski način. Možete upotrijebiti i eterična ulja poput lavande ili kamfora u kombinaciji s lovorom kako bi vi njima zadali glavobolju, a ne oni vama. Prvo i osnovno pravilo u sprječavanju mrava u kući, naravno, to je čistoća. Trudite se održavati higijenu doma, uklanjajte nečistoće, ne ostavljajte ostatke hrane. Pokušajte smeće držati u dvorištu ili na balkonu. Ipak, nekada ni čistoća nije garancija da se mravi neće pojaviti. Zato je važno pronaći neko drugo rješenje. Pospremajte hranu, držite namirnice poput šećera i soli u staklenim posudama. Usisavajte i brišite površine koje često koristite prilikom pripreme hrane. Dragi prijatelji, pišite nam u komentaru iz kog grada, koje države nas gledate. I pošaljite ovaj video svim baštovanima. Ne zaboravite nam ostaviti jedan like. Veliko vam hvala na tome.